je malo zaokrećeno na prijašnjem modelu društvenog stanovanja, što je nešto što nam je bitno i važno. U Rijeci održana je jedna velika konferencija negdje tamo početkom godine, gdje smo u stvari definirali smjer kojim želimo ići. Koji se tiče predškolskog odgoja i obrazovanja, ono što je osnovna zadaća u stvari jedinica lokalne samouprave, pronalaženja dodatnih mjesta u vrtićima i jaslicama i uključeni u sve ono što se tiče donošenja odluka koje je naravno život znači. Tu smo i kao sudionici godišnje konferencije Akademije za politički razvoj i željeli smo iskoristiti ovu priliku za radni sastanak ovdje u gradskoj upravi Rijeke. Posebice imajući na umu da i Rijeka i Zagreb imaju progresivnu vlast, da neke progresivne ideje i inicijative upravo kreću iz ovih gradova. Isto vrijeme zajedno imamo i u Riječkim srednjim školama, što je dobroša ingerencija županije, u Zagrebu, Zagreb ima i status županije, imamo jednak model gradskog odgoja i obrazovanja kao fakultativnog predmeta koji se zove škola i zajednica, ŠIS. Sada se javio sljedeće godine. S druge strane, ono što je gradonačelnik Filipović spomenuo, što je posebno tema, je priuštivo stanovanje u subvenciji kredita, međutim, kako se to dešava jednom godišnje, svi tada moraju kupiti stan da bi dobili te mjere i onda se poskupljuju cijene. Tako da im se radi jedna medveđa usluga. A osim toga da ne govorimo o tome da veliki broj mladih obitelji uopće nisu ni sposobni za kredit, ne mogu ni dobiti kredit, pa veliki postotak tržišta najma je na neki način u vlasništvu grada ili zadruga i gdje se na taj način utječe na tržište najma da se spusti cijena najma na kraju za građane. I to je nešto što bi, gdje sada ispitamo različite modele kako da uđemo u takve projekte, a u isto vrijeme da otvorimo jednu ovu temu puno šire u hrvatskoj javnosti i u razgovoru sa državnim institucijama kako da konačno dobijemo adekvatnu stambenu politiku iz 21. stoljeća u kunama prije prelaska u euro kupu nekretnine. Tako da to isto tako još više rada pritisak diže cijenu. To je znači nešto što definitivno se više kaže da mladih obitelji se ne može priuštiti da kupi stan i osuđeni su onda na najam stana, a najam stan je često nereguliran, nesiguran, a ne zna se nikad kad će ih zapravo vlasnik stana moći izbaciti i to se stvarno postaje jedan od najvećih problema Hrvatske. I jednom po dječjem vrtiću, nažalost, možemo očekivati iz EU fondova samo četvrtinu novca, a tri četvrtine bi trebali pokriti iz proračuna. To je naša procjena da se radi o nekakvih 350 milijuna kuna koje bi trebali pokriti iz proračuna Grada Zagreba i morat ćemo naći način za to i u